Jel može? Jel da budemo mi malo nagnuti ovako? Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji. Vrijeme je za još jedno zakucavanje. I danas vam nudimo pola sata košarke. Od pregleda liga do velikog intervjua s bivšim reprezentativcem Hrvatske i jednim od posljednjih naših košarkaša koji su zaigrali preko bare u najjačoj košarkaškoj ligi svijeta. Ali za početak ćemo pogledati kako su naši klubovi uspjeli još jednom ostati bez pobjede u pregledu kola ABA lige. Ko si ti? Jel ne vidiš potpis? Ja sam Saša Marić. Jel mi ne vjeruješ? Ma nije, vjerujem. Mislim, malo si čudniji nego inače. Visok si. Ali dobro, daj ovu zadnju rečenicu, pa onda ćemo ABA liga, pa neki da emisija. Može, brate. Ali za početak ćemo pogledati kako su naši klubovi uspjeli još jednom ostati bez pobjede u pregledu kola ABA lige. 4 nastupa naših klubova u prošlom kolu ABA lige donijela su 4 nova poraza. Treći put ove sezone svi su naši predstavnici pometeni. Tako lošu sezonu pamtimo samo prije 9 godina kad su hrvatski predstavnici također 3 put gubili u istom kolu. Ostalih 10 godina u regiji bilo je prilično uspješno što se tiče regularne sezone, ali malo će nam to značiti za godine koje dolaze. Naime, već sada 5 kola prije kraja ABA lige jasno je da iduće sezone imamo 3 predstavnika. Srbi će imati jednog više, a kako sad stvari stoje po 2 predstavnika dali bi Slovenija i Bosna i Hercegovina. Budućnost je stalni gost, a još 2 pozivnice bit će uručene Solnokiju i MZT-u. A upravo je MZT sudjelovao u posljednjem crnom vikendu hrvatskih klubova. Igrači Ace Petrovića vodili su s 11 razlike u posljednjoj četvrtini, a i nakon povratka Makedonaca u egal Cedevita imala 2 prilike za pobjedu. Prva je završila u nogama Mira Bilana nakon dodavanja Brejsija Rajta, poslije čega je Ognjen Stojanovski nadmudrio Bilana i donio MZT-u prednost od 80-78. Cedeviti je ostalo još dovoljno vremena za neku smislenu akciju, no drugu priliku za pobjedu nije mogao iskoristiti Marko Tomas. Devetim porazom sezone crveno-bijelom zagrebačkom klubu ostale su minimalne šanse za plasman na završni turnir ABA lige, a Euroligu više nitko ni ne spominje. Ništa bolje nije bilo ni na Gripama gdje su žuti dopustili Domenu Lorbeku da im zabije 25 poena i odvede Krku do pobjede od 71-61. 5. uzastopni poraz uz ozljede Nikole Vujčića i Filipa Krušlina narušio atmosferu u Splitu. Jedina dobra vijest jest povratak Tonija Katića koji je protiv Krke sjedio na klupi, ali i dalje nije spreman za igru. Nevjerojatno je što je sve propustila Cibona u Kragujevcu. 3000 gledatelja odvelo je Radnički do pobjede nakon 2 produžetka i ukupno 50 minuta igre. Igrači Danijela Luca nisu znali kako zaustaviti Aleksandra Čapina koji im je zabio 32 poena uz 7 asistencija, 5 skokova i 3 osvojene lopte. Ciboni je propalo 25 poena i 9 skokova Andrije Žižića. Očekivan je bio tek poraz Zadra kojem su 19 poena, 9 skokova i 4 asistencije Franka Kaštropila bile dovoljne samo za poraz od 15 razlike kod lidera Igoke. Bolje nije ni moglo jer nisu igrala 2 najbolja strijelca Zadra, Romeo Treves i Goran Vrbanc. Dodajmo i da je 5500 gledatelja pratilo beogradski derbi u kojem je Crvena zvezda Telekom u samoj završnici uspjela nadigrati Partizan. Igrač utakmice bio je bivši član crno-bijelih Raško Katić, koji je zabio 20 poena koliko je imao i Igor Rakočević. Ovom se pobjedom Crvena zvezda zadržala na pobjedi zaostatka za liderom u borbi za vrh ABA lige. Budućnost, Radnički, Partizan i Cedevita bore se za plasman na završni turnir, a u sredini su Union Olimpija i MZT. Cibona, Zadar i Split imaju po 7 pobjeda i borit će se za ostanak u ABA ligi. Upravo zato će susret između Cibone i Splita biti iznimno važan, a pomoći može i Cedevita eventualnom pobjedom u Mađarskoj. Isto tako bi Zadar u nedjelju mogao pomoći Cedeviti svladali njezina konkurenta za Final Four, momčad budućnosti. Ne vrem iz prve, ne znam. Daj ću da sporte. Ne gledam.
Umri muški. Štivaj. Štajk, da imamo prošlo svršeno, ovo je. Daj, Aori, s***te, prošlo svršeno. Šrumfovi. Jer mi se sviđa. Mačak u čizmama. Benzinac. Kuplung. Ja u nešto udarati moram. Zaustavljen je niz Alkara od 7 pobjeda u A1 ligi. Sinjani za poraz nisu znali od sredine studenog, kad je od njih bolji bio Kvarner. U Trnskom ih je zaustavio Zagreb i susret riješio već u početnim minutama utakmice. Počelo je s 10:0 i na kraju završilo 10 razlike. Iako su domaći igrači, u čijim redovima i dalje nije bilo Krapića i Halilovića, ali i Cara, vodili i 20-ak razlike. Na početku niko nije spominjao Alkara, a na kraju sad svi spominjaju Alkara sa respektom. To je jedna super serija i nešto što nam treba biti dalji postrih da u ovoj završnici pokušamo na kraju izboriti tu ligu za prvaka. Imamo sve u svojim rukama, ovisimo o našim pobjedama, tako da mislim da ćemo se morati samo sebi okrenuti i ovaj poraz nas neće sigurno uzdrmati. Do kraja su ostalo još 4 kola, a kako Alkar u ovom trenutku ima 2 pobjede više od Darde i Đure Đakovića, jasno je da plasman Momčadi i Sinja u ligu za prvaka ovisi isključivo o vlastitom učinku. Imamo Rijeku koja je izuzetno jaka, međutim imamo dovoljno vremena da se spremimo tokom tjedna. Znamo ih, poslije toga imamo Dardu u gostima, dolazi nam Brod i zadnje kolo Dubrovnik i ja se duboko sam uvjeren da ćemo mi uspjeti doći do lige za prvaka. Ovo što smo do sada napravili je super, međutim sad kad smo u prilici dotaknuti, ajmo reći, vrh Hrvatske košarkaške lige, uključujući se sa ovim ABA ligašima, pokušat ćemo sve napraviti da to bude. S druge strane, Zagreb više ne mora razmišljati o plasmanu među 4 najbolje momčadi i ulasku u ligu za prvaka. Iako to, budimo realni, nikad nije ni dolazilo u pitanje. To nam je bio cilj, da uđemo u ligu za prvaka. Mislim da smo to napravili, mislim da smo to afirmirali. Već sad mogu reći 2 igrača koja su stabilna, zaštićeno godište. Mislim da je to puno. Novu je pobjedu u ovom kolu ostvario i Kvarner. Momčad iz Broda u sve težoj situaciji. Važnu pobjedu za plasman u ligu za prvaka ostvario je i Đoli. Darda je bila uspješnija od Dubrovnika, a osječki Sokol od Zaboka. Na ljestvici je situacija sve jasnija. Kvarner i Zagreb drže se zajedno na vrhu, a sve bliže su proljetnom nastavku natjecanja s regionalnim ligašima Alkar i Đoli. 15. kolo otvaraju u petak Zabok i Đoli. U subotu se igraju 3 utakmice. U Križevce stiže Zagreb, osječki Sokol domaćin je Dubrovniku, a najzanimljivije trebalo bi biti u Sinju, gdje se sastaju Alkar i Kvarner. Kolo će u nedjelju završiti dvobojem slavonskih klubova. Djevojke su već odigrale jedan susret 16. kola, a Trešnjevka je 2 ovogodišnja susreta s gradskim rivalom Novim Zagrebom zaključila s ukupno -94. Nakon 50 razlike u prvom ogledu, u drugom su igračice Vlade Ivankovića slavile s prednošću od 44 koša. Bilo je 112-68, a vrijedi istaknuti da su zaigrale 3 lupice rođene 1997. godine. Ivana Dojkić, Darija Mijatović i Tihana Stojsavljević zajedno su postigle 11 poena. Njihova vršnjakinja u redovima Trešnjevke, 15-godišnja Iva Slonjšak, postigla je 15 poena. U ovom kolu još igraju Agram i Đoli, Split i Medveščak, Rokvul Pula i Raguza, Gospić i Studenac te Pleter i Zadar. Novi Zagreb i Gospić imaju po 1 poraz, Đoli ih prati s 2 poraza. U susjedstvu sjedišta SPTV-a možete sresti cijeli niz zanimljivih likova. A neki dan dok sam šetao Tuškanovom, sreo sam jednog od najvećih hrvatskih košarkaša modernog doba. Srdačno smo popričali, a ja sam si razmislio o svemu i rekao: Saša, ona mora biti gost. Istina. Jesam ti rekao? Pa rekao sam ti. Ti nisi Saša Marić, Saša Marić ne šeta. Ja sam Gordan Giriček i ovo je moja priča. Košarka mi nedostaje u smislu, u natjecateljskom smislu. Treninga sam se zasitio, putovanja također, kad je sve šablonizirano i isprogramirano. Kažem, taj natjecateljski dio mi je najviše fali, adrenalin koji diže publika dok igraš
i onaj vic kada pokušavaš nadmuditi protivnika. To je recimo nešto inače što me goni, bilo koju stvar da radim u životu. Jako sam veliki natjecatelj, bilo koji sport ili bilo što da hvatim u ruke, kad protiv nekoga igram, automatski želim biti bolji. To je nešto što mi fali. Zadovoljan sam jer sam dostigao da sam odigrao u najboljoj ligi svijeta, sam došao do NBA-a, gdje ne može baš svatko igrati. A nisam zadovoljan što je karijera moja obilježila sa premalo trofeja. Vjerovatno problem je i u meni bio u jednom dijelu, ali mislim da je velikim dijelom utoliko što sam ja prekasno otišao iz Hrvatske. I jednostavno, nijedna ekipa, nisam se mogao dugo zadržati u ekipi. Kao, na primjer, CSKA, gdje sam otišao sa 25 godina, gdje sam ja dobio 3-godišnji ugovor nakon sezone koja je njima bila eksperimentalna, u smislu početka ulaganja u košarku. Dobio sam garantirani 3-godišnji ugovor, ja sam morao ići, jer sam si razmišljao sa 25 godina, ako potpišem 3-godišnji, to mi je 28-29, nisam baš vidio puno bekova koji su završili u NBA ligi sa 29 godina. Centri da, to ih se duže i čeka, bek mora biti 20 godina već dobar. Tako da sam se odlučio za manji ugovor i kraći ugovor za Memphis. Ukupan osjećaj nekada nepobjedivosti, da te niko ne može pobijediti. To je nešto što ne znam jer se u nekim drugim stvarima to osjeti, ali u sportu, recimo, ja sam znao kad sam bio u NBA-u, kad si on fire, kako kažu, čak sam i pričao trash talk najboljim igračima, jednostavno sam osjetio da mi ne mogu čuvati. I to je neki fenomenalan osjećaj koji nikad neću zaboraviti i ja se nadam da ću pronaći nešto što će mi taj osjećaj ponovo oživiti u meni. I u tom trenutku sam toliko bio nadmoćan, izbilja sam igrao dobro, da sam se osjetio da mi stavite ispred mene, ne znam, 3-4 igrača da ću ja sve proći. To je fantastičan feeling. Najbolje sam se osjećao igrajući za Utah Jazz, gdje je posao malo štekao zbog sukoba na relaciji mene i Sloana. A moram reći zadnjih 3 mjeseca svoje karijere NBA to je u Phoenixu. Tamo mi se pogodilo sve. Znači, ljudi su me volili, igrao sam odlično, imao sam svoje mjesto u ekipi, znao sam zašto šta moram raditi. Mike D'Antoni je bio fantastičan trener, da zbilja, on me ponovo preporodio da zbilja vidim da znam i dalje igrati košarku. Grad je bio fantastičan, društvo mi je bilo odlično, suigrači su bili odlični, zaista kao jedna velika familija. Najveći dojam na mene ostavio, možda bude zvučala kao kliše, ali Michael Jordan. Imao sam sreću da sam njegova zadnja posljedna sezona bila moja prva. I nekako uz tog čovjeka ja sam se osjećao bolje. Zaista zrači nekom energiju, ima neku energiju, neku karizmu. I znam da je utakmica kad igrao za Washington, prvo smo igrali u Memphisu i ja sam počinio u petorci i ja sam njega čuvao i na podbacivanju kaže ej Gordon, kako si? Znači ja sam bio impresioniran što čovjek zna moje ime i kako se ponaša, jel? I tako jednostavno sam se osjećao posebno. Bolji nego što možda u tom trenutku sam bio. Možda mi je bila dogodoštena jedna sa Gary Paytonom. Njega vjerojatno svi poznaju, isto će biti kao kliše, njega poznaju ko velikog trash talkera. A tu isto je bio stariji. I onda već je bio i malo nemoćniji, nije više mogao, nije bio toliko dominantan. I jednostavno kad sam ga čuo, nešto mi nije zabio, pa sam ja počeo možda malo kao, gledaj, ne mreš mi zabit, ne? I onda on počeo se naguravati, naravno to je na kraju loše ispalo po njega. Počeo nešto gurat me dole prema košu sa penala i tako. Tako da recimo on se zna napaliti, on je bio, ajmo reći, bezobrazni. Nije bilo psovki, ali onako, dosta zna tog trash talka. Drago mi je da je Roko Ukić jedanput rekao, da je bilo davno, znam da su prije svi ljudi govorili, lako je tamo igrati. I onda je, međutim, Roko je bio prijatelj moj Roko, je to govorio, onda kad je došao u NBA, onda nije baš previše igrao i kad je za novine rekao da nije to tako lako kao što je on mislio. Znam da je bio jedan intervju i tu sam ja, i njemu sam rekao to osobno, svaka čast si priznao, jer zaista nije lako igrati u NBA-u. Tu u Europi drugčija je košarka, međutim u Europi se ipak možete sakriti u obrani se možete sakriti. Tamo ste na vjetrometini. Ako ne možete igrati obranu, nećete ni igrati. Jer kad vas prokuže, samo filaju na vas. Znači, šest posljeda lopte, sve ide na vas. Doigravanje se razlikuje, možda malo čvršće, malo nervoza veća. Jer je ipak, tu je svaka utakmica bitna. Dok je u sezoni, kad vi uzmete 82 utakmice u sezoni, ima vremena za popravak. Naravno da nije bajna situacija ni kad ste u sezoni pa gubite. Ja sam prošao jednu takvu sezonu sa Utahom gdje smo imali 15 pobjeda. Mislim, to je nervoza velika, mi smo trenirali ko konje, da kažem. Znači, ubio nas je na treningu, vjerojatno iz frustracije što smo jako loše igrali. Tako da nije baš da je onako sve rasterećeno, da svi misle, nema veze, nismo ušli u play-off,
nema veze, bit će druga sezona. Ne bih rekao da je baš tako. I fali mi sad, to je jedini razlog zašto bi htio da sam zdraviji i da mogu igrati, da bi pokušao ponovo tamo. Jer smatram da sam zdrav, da bi definitivno mogao stanovati. Sad u ovom trenutku ne, jel? Sad je već prošlo 3 godine i po 2, ali u ovom trenutku kad sam se vraćao iz povrede, da su se drugčije karte posložile, da mi se povreda oporavila na način na koji sam ja priželjkivao, onda bi se vratio i jedno mi je žal kad pogledam neku NBA utakmicu, žao mi je što tamo ne mogu više igrati. Ne pratim Cibonu možda koliko bi drugi očekivali, a jednostavno takva sam osoba. Ja kažem kad sam aktivan sportaš bio, ja sam odigrao utakmicu ili obavio sam trening, jednostavno sam zaboravio i radio sam neke stvari koje su me veselile van košarke, tako i dan danas. Sad kad sam završio s aktivnim igrom, kad je taj natjecateljski duh, jednostavno ga više nema u tom segmentu mog života, jer više ne mogu više igrati košarku, onda sam to sad prenio neke druge stvari na hobije koje danas radim, koji mi uzimaju jako puno vremena, tako da jednostavno nisam baš često niti doma i ne mogu baš, možda čudno zvuči, ali ne mogu si baš odvojiti, 2-3 sata da budem na jednom mjestu, jer stalno sam aktivan, jel? Sad to da ispade tetkasto, jel? Idem na ples uglavnom. Evo recimo upisao sam školu plesa, upisao sam standardne latinoameričke, plus sam još dodatne satove uzeo salsa i argentinskog tanga. Onda treniram 4 puta tjedno za sebe, znači baš bodybuilding, znači više funkcionalni treninzi ne dolazi u obzir, toga mi više navrh glave, znači trčanja, aerobika i takve stvari, znači samo, ajmo reći, izgradnja tijela, jel? Oblikovanje tijela. Idem u školu gitare, to imam 3 puta tjedno to, jel? Znači imam od solfeđa, skupnog muziciranja pa do nastave gitare. A na kraju krajeva puno vremena odlazi na vježbu svega toga i na kraju krajeva viđim se sa malom. Nažalost, samo koliko mi je sud propisao, što me užasno boli, ali doći će vrijeme kad će mala biti starija, kad će moć napraviti ono što zaista želi da provede malo više vremena sa mnom, jel? Na kraju krajeva vidiš koliko ti dijete vraća ljubav kad si s njom, da si jedan dan s njom, ako je to, ja kažem uvijek, bitna je kvaliteta, ne kvantiteta. Ako si kvalitetno provedeš s njom 1 minutu, možeš ti biti s njom 3 dana za redom. Ako je to nekvalitetno, ova minuta je značajnija nego 3 dana u kontinuitetu. Tako da sam ja uvidio to odmah na početku, jednostavno znao sam da ja sad odlazim, ali na kraju krajeva od svega toga ona ima koristi, jer ona će od toga živjeti i s obzirom da sam s njom preko ljeta napravio izuzetno dobar odnos, nije mi bilo onda poslije teško otići, znao sam da kad se vratim da se znamo, da smo napravili vrhunski odnos i taj odnos ide sve bolje i bolje. Za reprezentaciju sam isključivo, znači jedini razlog je taj da sam htio provesti vrijeme sa svojim djetetom preko ljeta. Zato što iz ovih navedenih primjera od ranije u intervjuu, kad jednostavno nisam imao kontakt s njom 8-9 mjeseci, tih 3 mjeseca proklitih sam htio vidjeti svoje dijete što češće, odnosno što više mogu. Nažalost, bilo je po sudskoj odluci, ali to je bilo dobro. I nije mi žao ni malo. I ponovio i znao sam da će na moju akciju biti reakcija. I znao sam šta će se dogoditi, međutim, dijete mi je na prvom mjestu i kažem da sam znao da će biti još gore, napravio bi identičnu stvar. Band, otkazao nam je bubnjar. Otkazao nam je bubnjar i sad tražimo novog bubnjara, ide polako. Ponekad se hvatim u razmišljanju tom Sizifov posao. Vježbam, ali ide polako. Svi kažu da muzika nije vještina koja ide da raste progresivno ovako, nego jednostavno onda raste malo, pa onda je naputa kad zaokružiš jedno znanje, solfeđa, teorije i prakse i uz vježbu da krene vrtoglavno gore. Tako da još uvijek očekujem taj trenutak. Evo, upisao sam 3. godinu, ali ljudi koji me ne vide, ja sam samo kritičan, tako sam bio u sportu. Znači ja sam mogao odigrati super tekmu, dobiti, uvijek sam našao nešto što nisam dobro napravio. Imam sreće da mi je profesor gitare Mario Igrec koji svira u kubizmu, koji je jako dobar i dobar je pedagog, a i dobar je, mislim, zna znanje, jel? Ja sam nisam upisao tečaj, već baš školu. Znači imam ispite na kraju godina, imam solfeđa, skupno muziciranje i dobijem diplomu. Da imam problem da svi očekuju da sviram gitaru na način kako sam igrao košarku. Dobro. Međutim, nisam ja obučen trenutak za to i dok to ne riješim, tu barijeru u glavi, uvijek ću imati tremu pred javni nastup i ta trema me pojede. I recimo ja kad odsviram pred nekim, recimo neki nastup iz skupnog muziciranja, bili smo u Saksu, falšam. Međutim, kad dođem doma, to ide bez problema.
To je problem što jednostavno moram tu tremu savladati. Nadam se da će biti s tim nastupima kroz školu, da ću to da ću prije svega u svojoj glavi riješiti da jednostavno ne trebam očekivati toliko, odnosno da mislim da drugi očekuju od mene da sviram, ajmo reći, proporcionalno kako sam igrao. Jel? Najviše volim svirati smjerove koji zapravo su jako teški za svirati. To je funk, rockabilly, tu muziku i slušam, nekako soul i pa može i blues, recimo, blues je dobar. To su recimo 4 smjera koji mi je guš slušati, međutim, jednostavno to je teško svirati. To morate biti dobar gitarista da bi te smjerove svirali. Ali vježbam, sad sviram pop, ne? Mislim, pop mi je nekako najlakši, počinjem s nekim solažama, učenjem ljestvica i bla bla bla, šta se već kroz školu uči. A možda ću doći jednog, mislim, to je sve meni hobi. Dakle, da ne treba, sad ne očekujem da ću biti Steve Vai, ne? Ali da bi mogao odraditi neke gažice, da mogu svirati na nekim klubovima i tako, mislim da ću kroz par godina da bi mogao. Ako ikada poželim, ako mi ikad bude falio sport kao takav, da nešto radim u sportu, poznanstva imam, karijeru imam, engleski znam, imam neka poznanstva vani, uvijek se mogu negdje uklopiti, uvijek mogu pomoći, ali dok ja nisam na čisto da to 100% želim, ne bih htio nikoga opterećivati s time i nikome uzimati vrijeme i zapravo ne bih mogao dati maksimum tom poslu koji radim, na kraju bi svi patili i niko ne bi bio zadovoljan. Ja sam Gordan Giriček, a vi gledate Zakucavanje. Karma. Piercing. Ili podzemna. Tramvaj. $7.500. Mula Merović. Zato ne bi mogao izaći na kraj sa 12 individua. Posvađao bi se s svima. Marko. Ne. Jedinstvo. Bratstvo i jedinstvo. Volite ljubav, a ne rat. A noćas se moje vjeđe pote, jel je? Pa ipak sam završio opću gimnaziju. Samo ne znam ko je napisao. Ko? Tinujević. A dobro, oprošćeni profesorica Srpskoga, ali sam znao nastaviti, ajde. Dragi gledatelji, hvala vam na pozornosti. Idućeg tjedna Saša Marić vraća se iz Düsseldorfa, ali ja ću i dalje biti s vama, jer u 43. zakucavanju neće biti Igora Ćurkovića. Šta? Zašto mene neće biti? Jer ćeš plakat doma nakon poraza u derbiju. Hvala na pozornosti i doviđenja. Derbi? Što se igra neki derbi? Pa da. Zagrebački klub. Prvak države. Majstor s mora. Cibona Split. Jer pratiš ti uopće košarku? Ma zna sam, ali to... Saša,